Evo, snima. Evo, kuhani su u tijeku. Ha? Kuhani su u tijeku. Nisam na nišu. Sam još probao. Tiha reči to onda. Čekam još, da bi će možda na vesel više. Koja je posvećena poginulim i umrlim braniteljima Loborskog kraja. Stoga sa posebnim poštovanjem, sa posebnim pijetetom pozdravljam vas u prvom redu, predstavnike familije, vašim sinovima, vašim najdražima, vašim najbližima posvećena i ova svećenost i ova knjiga. Imali smo nam prekrasan glazbeni uvod, vrlo lijepu našu domaću kajsku pjevku, izveo je profesor Oliver Belošević. Kolegi Vladeku, mi ga tako od milja zovemo, Matejašu, ovo nije prva knjiga, sjećate se, prije nekoliko godina ovdje smo predstavili vrlo lijepu monografiju posvećenu Loboru. I šteta što Matoš nije živ, da je danas došao u Lobor, ko zna kakav bi predivan putopis o Loboru i Loborskome kraju napisao.
Moja zadaća oko ove knjige je bila redaktorska. Redaktura znači pripremiti autorov rukopis za tisak, a vi kad ćete čitati tu knjigu, sami ćete procijeniti koliko smo u tome uspjeli. Namjere su nam bile najbolje i najplemenitije. Neću mnogo govoriti o knjizi, s obzirom da ovdje imamo nekoliko autora pogovora, nema profesora Korada, ispričao se, pa će nam naš Matija kasnije pročitati dio pogovora profesora Koradea. I prije nego što uopće počnemo sa predstavljanjem knjige, ja bih vas molio da minutom šutnje odamo počast i našim logorskim i svim drugim braniteljima poginulim u Domovinskom ratu. Neka im je vječna slava. Ali pukovnik Hrvatske vojske, čovjek koji je bio svjedok mnogih događanja koja se opisuje u ovoj knjizi, pa mislim da boljeg uvodničara u predstavljanju ovakve knjige, monografijskog tipa, nema od pukovnika Ivana Magića, pa vi izvolite. Hvala. Kako želite, možete tamo možete. Dame i gospodo, logorci i posebno logorke, ja vas pozdravljam u svoje osobno ime, ali u ime evo mojih kolega suboraca koji su danas ovdje nazočni u ovoj prezentaciji knjige i ovom prilikom u njihovo ime i svoje osobno ime ja bih se također zahvalio obiteljima i svim logorcima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu. Na poziv profesora Matejaša da budem jedan od recenzenata, vrlo rado sam prihvatio ovu ulogu i zajedno sa svojim suborcima prošli smo one trenutke, one situacije koje je profesor pokušao u ovoj knjizi prikazati. Mene ova knjiga posebno dotaknula iz jednog razloga što eto, 20 godina je od kako su se napravile oružane snage. Mi ulazimo kao oružane snage u fazu proslave 20. obljetnice, a naravno naši temelji su upravo ovi dečki koji su ovdje opisani. Ovo su dečki koje, ja sam ovdje živio u ovom kraju, koje smo prolazili, možda ste zamjećivali, možda niste. I mi koji smo bili njihovi suborci, također, da li smo poznavali ili nismo, jednog trenutka dok nisu nestali, onda smo se okrenuli i vidjeli da su tu, da su bili tu. I kada se pojavi profesor Matejaš ovako iz daline i kaže ajmo malo nešto njima napisati, onda to zasigurno budi velike emocije. Posebno što me dotaknulo, što je profesor Matejaš u ovoj knjizi dao se toliko truda da je osobno obišao prostore gdje su ti ljudi ratovali, da je obišao obitelji, da obišao spomenike koji danas obilježavaju njihov trak i život u Lijepoj našoj, pa i izvan Lijepe naše, i da zaista na jedan, rekao bi, doslovno istinit način prikazuje sve ono što su ti ljudi logorskog kraja dali za ovu Lijepu našu. Moja zadaća u ovom dijelu bila je s one vojne strane stručno obraditi ovaj dio teksta koji se nalazi ispred nas. Profesor Matejaš tu si je dao dovoljno truda da svaki onaj koji je danas primjerice u oružanim snagama uzme ovu knjigu i pokuša u njoj naći gdje su ti ljudi bili i što su radili. Može čak i sa te stručne strane vidjeti unutra koje su dužnosti obnašali, koji su s njihove strane bili neprijatelji, koja to je jačina. Tako da usuđujem se reći da ova knjiga može poslužiti čak i našim mlađim časnicima koji danas su u oružanim snagama kao nešto što se može proučavati i izučavati. Znači i sa te stručne literature. Onaj drugi dio što me kod profesora Matejaša dirnulo, to je da zaista životopisno opisuje sve što su ti ljudi proživljavali. Kada sam se sa svojim suborcima konzultirao da li je zaista Raška je bio takav ili ovakav, jer nakon 20 godina teško je biti realan i reći, jel zaista taj čovjek bio takav. Mi smo ga poznavali ovdje kao sumještanina, gledali ga na jedan možda drugi način i onda kada nakon 20 godina pokušate pogledati zaista da li je Josip bio takav, da li je Labaš zaista bio takav, da li to zaista tako ljudi misle. Mi smo sjeli, pričali, argumentirali, dogovarali i ono što smo mi zaključili, to je profesor Matejaš uvažio i stavio u knjigu. Tako da zaista mislim da knjiga ocrtava ono što smo mi doživjeli, kako smo mi doživjeli te ljude, na takav način ćete vi najvjerojatnije doživjeti i
ove dečke. I posebno što me još dotiče, to je branitelji Loborskog kraja, kada je dao naziv toj knjizi, jer ja mogu reći ovako malo i nažalost nas, Zagoraca, jako puno je bilo u oružanim snagama, danas već malo manje, zbog razno raznih situacija ili dislokacije vojnih postrojbi koje su izmještene daleko iz ovog kraja, pa polako dečkima je već teže ići u vojsku, na onaj način, ne u vojsku, nego jednostavno realno situacija je takva da se daleko treba putovati, ostali su oni najuporniji u oružanim snagama. I kada se okrenete malo oko nas, jako puno Zagoraca je sudjelovalo. U ovoj knjizi profesor Matejar se dotaknuo i koliko je ljudi iz Županije, naših prekrasnih dječaka, položilo svoj život diljem Lijepe naše. I onda moramo se okrenuti i vidjeti da ovaj kraj, Loborski kraj, jedno ovako malo mjestašce ili ova naša regija ovdje, dati 4 heroja za ovu domovinu, to je zaista puno. Govorim to zato što je to sentimentalno se vezan za ovaj kraj, za ove dečke. Tako da iz tog razloga mi je posebno bilo zadovoljstvo lektorirati knjigu u onom dijelu, rekao sam, vojnog ovoga dijela. Još što mi je dotaknulo kod profesora Matejaša, ja bih volio da ovo ne bude njegova, kako sam dobro upoznat, napisao je za sad, znači dvije ovakve knjige koje su publicirane. Međutim, ja bih zaista volio da on napiše barem još dvije sljedeće godine, pa onda ovo, jer ovakav pristup knjizi mene je zaista dotaknuo onako u srce. Njegov prikaz tih ljudi toliko je realan, da ja danas opet razmišljajući, putem ovdje razmišljajući o njoj, što reći kada je sve unutra rečeno. Sve ostalo bilo bi možda suvišno o tim ljudima reći, a evo čitajući i kada budete uzeli ovu knjigu vidjet ćete unutra da doista je tako, kako je to profesor Matejaš napisao. Zašto to govorim po već možda drugi puta? Zato što rijetko ćete danas, mi, evo ja kao časnik u Hrvatskom vojnom učilištu gdje radimo puno sa literaturom koja obrađuje Domovinski rat, često ćete naći koje kakva mišljenja, svako ima neku svoju istinu, svako na neki svoj način nešto objašnjava. Profesor je to doista uzeo onako britko, čak bi rekao znanstveno pristupio, to mi je te ljude obradio onako kako ih je neko vidio ili kako je ova sredina doživjela ili kako ih je on doživio. To zaista evo, po prvi puta sam susreo ovako jednoj knjizi da mogu reći, da možemo našim braniteljima reći na način onakav kako je bilo. Doslovno uzeo ogledalo i preslikao ono što je tog trenutka neko od nas vidio. Najviše od ovih tu dječaka koje sam poznao, govorim dječaka jer su vrlo mladi otišli. Oni su u našim srcima još uvijek djeca. Kad neko sa 20 godina pogine, to će ostati uvijek dijete. I roditeljima nama suborcima. Jožeka sam najviše poznao. To je osoba koja je noć prije Ova knjiga posvećena je Josipu Raškaju, rođenom 21. veljače 72. godine u Vinipotoku kraj Lobora. Bez njega smo ostali 16. rujna 1991. godine u Novoj Varoši kraj Okučana. Zatim Josipu Mikacu, rođenom 1. siječnja 1966. u Petrovoj Gori, poginuo je 27. studenoga 1991. godine u Paulin dvoru kraj Osijeka. Tomislavu Krajniku, rođenom 14. siječnja 1974. u Zagrebu, bez kojeg smo ostali 2. veljače 1995. godine u Livnome. I Danielu Labašu, rođenom 11. prosinca 1969. u Starom Golubovcu, koji nas je napustio 28. kolovoza 1994. u Zagrebu. Na početku monografije, odnosno ove knjige posvećene loborskim braniteljima, tiskani su stihovi pjesme za Jožeka Raškaja, Šter je života dal za dvom. Pjesma je uglazbljena 1992. godine u sklopu projekta 101. za Hrvatsku. Tada su je izveli Prljavo kazalište i Ladarice, stihove je čitao Božidar Alić, a danas će nam ljepotu i dojmljivost tih stihova približiti naš mladi loborski čovjek za mnoge poslove koje ga uvijek zamolim, uvijek nam se ljubazno odazivlje, Matija Novaković. Za Jožeka Raškaja, šter je života dal za dom. Kam si prešel, ti čisti, beli Jorgovan. Friški nabiti vrganj, naša popevka,
Domaća, Iljušna Poljka, starinska. Kam nas zoveš, kak kokot črljeni za ran? Nas, bogce i siromake, bitke zemaljskoga pekla, gdje bo potokem krv dekla. Koj nas to domovina zove, ili to tvoj zbiljam čujti je glas, gdje zvijeki večnoga krova, daline nas vabiš ti, vijeki večni stražar. Smo na ovakvim lektorsko-korektorsko-redaktorskim zadaćama, pogotovo kad je u pitanju profesor Vladimir Matejaš, uvijek mu nastavimo pomoći, cijeneći njegovu ambiciju, njegov trud, njegovu energiju. Nije mala zadaća u jednoj relativno maloj sredini kako je Loborska, predstaviti ovako dvije vrijedne knjige jednog autora, a poznajući Vladeka ja vjerujem da će nas on još zadužiti i na taj način obogaćivati svojim knjigama zavičajnu književnu zbirku. Profesorica Ivančica također jedna od autorica pogovora, osoba koja je vrlo temeljito čitala autorov rukopis, pa rekla da čujemo i njezine observacije. Izvolite. Dragi domaćini, dragi gosti, dragi prijatelji. Ja sam profesor književnosti, pa onda mi nemojte zamjeriti što ja počinjem od književnosti. Prva ideja hrvatske književnosti u doba njezina djetinjstva, negdje još u 15. i 16. stoljeću, u doba humanizma, je domovinska ideja. Znači, prva misao je domoljubna misao. Marko Marulić, otac hrvatske književnosti, za svoj se jezik, za svoj narod, kojim prijeti turska najezda, bori perom. Piše pismo papi, piše prvi hrvatski autorski tekst koji je tiskan Ep Juditu, u kojem preko biblijske priče govori o sudbini svojega naroda, hrvatskog naroda, koji se nalazi pred prijetećom turskom opasnosti. Za svoju se domovinu bori onako kako zna i umije najbolje, a to je perom. Drugi njegov suvremenik, Šibenčanin, isto tako humanist, Juraj Šišgorić, u jednom trenutku, gledajući turska razaranja u Šibenskom polju, odlučuje baciti pero i uzeti u ruke mač. Makar je već u poodmaklim godinama, radi upravo ono što su učinili i ovi ljudi o kojima govori knjiga Vladimira Matejaša, znači uzima oružje u ruke i ide braniti domovinu. Tijekom povijesti hrvatske književnosti često su hrvatski književnici kritizirali nas Hrvate da nam je često na vrhu jezika deklarativno domoljublje. I da se jako volimo hvaliti svojim velikim hrvatstvom i svojim deklarativnim domoljubljem, a 1991. godine pokazalo se ko je taj koji je spreman žrtvovati sve svoje i uzeti oružje u ruke ili se na neki drugi način boriti za svoju domovinu. Većina vas ovdje, tu ima nešto mlađih koji se toga ne sjeća, ali sjećamo se 91. i znamo da smo sa zemljom čekali pozive za mobilizaciju i da smo svaki puta odahnuli kad taj poziv ne bi glasio na ime nekoga nama najbližega. A ovi dečki o kojima govori, o kojima mi danas govorimo, o kojima govori ova knjiga, oni su krenuli u tom trenutku učiniti ono što su smatrali svojom svetom dužnošću, zato jer su bili takvi ljudi i zato jer su tako učeni u svojim obiteljima. Tako su odgajani i smatrali su da je to nešto najprirodnije i smatrali su da to oni moraju učiniti i nisu to učinili ni iz kakvoga osobnog interesa. Ova knjiga mojega kolege, autora Vladimira Matejaša, u neku ruku je i njegov dug domovini. Bio je u to doba još premlad i prezelen, rekli bismo mi, uzeti sam pušku u ruku, pa je smatrao da na neki drugi način, vratimo se onom Marku Maruliću, znači perom, može učiniti da mi ne zaboravimo one koji su uzeli oružje u ruke. Po čemu je ova knjiga važna?
Prvo, kao što je rekao moj kolega u svojoj riječi, u svojem govoru, ova knjiga nije književno-umjetnički tekst. Ova knjiga je jedan dokumentaristički tekst u kojem je nakon opsežnog i temeljitoga istraživanja koje je karakteristično za autora Vladimira Matejaša, on uspio ispraviti neke netočne podatke, neke nepotpune podatke koje je pronalazio u raznim dokumentima, arhivima, čak i na spomenicima. I iza njegovog istraživanja ostalo je dosta materijala koji su sada vjerno svjedočanstvo, koji su istiniti i koji mogu poslužiti nekome drugome od naše djece u budućnosti ko se bude želio baviti ovom tematikom. Ne samo kad govorimo o području logora, logorskih branitelja, nego i na području cijele županije. Druga važna stvar zašto je ova knjiga važna, znači po čemu je još važna, je to što je, evo i moj kolega prethodnik spomenuo, a i mene je to dirnulo, u svojem istraživanju Vladimir je obilazio obitelji, razgovarao s prijateljima. Obitelji poginulih branitelja možda su u nekim trenucima svojeg života nakon smrti njihovih najbližih osjećali da su zaboravljeni, da je nekakva šira zajednica za njih zaboravila, a možda su čak i u nekim trenucima bili uvjereni ili sumnjali je li se isplatila ta žrtva. Znači, je li ta žrtva bila uzaludna? Upravo zato je važno da mi obiteljima naših poginulih branitelja u svakom trenutku pružimo jednu misao, znači jednu podršku, jednu misao koja će ih učvrstiti u njihovom uvjerenju da je žrtva njihovih najbližih imala smisla i da mi tu žrtvu poštujemo. Treća stvar koju je važno spomenuti je jedan domoljubni zanos, jedan žar. Proći ponovo ratnim stazama onih kojima je knjiga posvećena. Znači, to je ponovo se prisjetiti kuda su i gdje su ti dečki bili, gdje su oni poginuli, gdje su ratovali, proći s prijateljima tim stazama, znači sjećati se njih da oni ostanu u našim pričama, u našim mislima, u našim srcima. To je nešto što se kod autora knjige od prve do zadnje stranice u knjizi osjeća. Ono četvrto što je već stvar nekakve likovne opreme knjige, ova knjiga kao i prva knjiga Vladimira Matejaša je bogato likovno opremljena, ona je vrlo lijepo uređena i za to su zaslužni dečki koji sebe vole zvati dvije lije, pa onda evo i njima ovoga svaka čast na toj likovnoj opremi knjige. Ja mislim da ćete se vi to s tim, s mojim mišljenjem, složiti. Inače, Vladimir Matejaš je autor koji tvrdoglavo ostaje kod svojih rješenja, što je meni jako simpatično, jako mi se sviđa, pa i lektorskih rješenja. Znači, ja kao lektor mogu predložiti da bi bilo bolje to tak napisati, međutim, budite uvjereni, on će uvijek napraviti po svojem. Ima jednu sigurnost koja je važna u ovakvim pothvatima i iako moram priznati da prihvaća, voli rado čuti sugestije drugih ljudi, prihvaća drugo mišljenje, ali na kraju je konačna odluka njegova i mislim da je to jedna odlična crta nekoga ko se bavi ovakvim poslom. Što se tiče jezika i stila knjige koje imate u rukama, tu je važno napomenuti jedan prijateljski, jedan topao pristup, jedan pristup temi od srca. Što je ova tema i zaslužila. Kao što je isto tako rekao kolega prethodnik, ovi dečki, i uvijek mislimo da su heroji, nekakvi ljudi koji su, na kojima na prvi pogled vidiš da su oni izuzetni, da su drugačiji, da su različiti, da su nepristupačni. Dečki heroji, pravi heroji o kojima govori ova knjiga, s nama su skupa tu jeli i pili, s nama su zajedno živjeli i možda ih nikad ne bismo po nečemu izdvojili ili prepoznali kao junake da se nije dogodio rat koji se dogodio i da oni nisu položili svoj život za svoju domovinu. Znači, to su naši domaći dečki
I uvijek se kod Vladimira vidi taj pristup prijateljski, topao, zavičajni i nekakav, evo, u granici nekog sentimentalnog, pozitivno sentimentalnog. Moje zaključak, koji je smisao svega, koji je smisao ove knjige, zapisano ostaje. Zapisano ostaje za buduća istraživanja, ostaje za našu djecu i jednom zapisano, evo, zauvijek će biti zapisano, ostaje za obitelji, ostaje za sve one koji se budu željeli pozabaviti ovom temom. Druga važna misao. Domoljublje nije nešto zazorno, nešto nepopularno, nešto što je samo po sebi razumljivo. Iako nam se danas nekad tako čini, iako danas nekad tako olako možda razmišljamo. Dužnost je sviju nas, i roditelja, i učitelja, odgajati djecu u poštovanju i ljubavi prema domovini i žrtvi onih koji su za nju dale svoje živote. Zbog onih koji su bili i koji su dale te živote, zbog nas samih i zbog naše djece. Hvala lijepo. Hvala profesorice Tomorak. Imamo malo... pa ćemo jedan ulomak iz toga pogovora čuti u Matijinoj interpretaciji. Domovinski rat, jednako i branitelji kao i njegovi glavni protagonisti, u pravom su smislu presudna i značajna prekretnica u povijesti Hrvata. Naroda koji je nakon dugih stoljeća nevolja, ropstva i ratova vlastitim snagama izborio nezavisnost i samostalnu državu. Da je to hrvatski narod ostvario vlastitim silama, svjedoče upravo branitelji Domovinskog rata, od kojih su mnogi nesebično ostavili i žrtvovali vlastite živote iz svih krajeva naše domovine, pa tako i iz Lovorskog kraja. Zato je profesor Vladimir Matejaš pripremio i napisao ovu knjigu o lovorskim braniteljima Josipu Raškaju, Josipu Mikacu, Danielu Labašu i Tomislavu Krajniku. A zašto knjiga govori samo o poginulim braniteljima? Vjerojatno zato što je skoro normalno i već uobičajeno da umrle najbrže zaboravljamo. Da se ne bi zaboravili poginuli branitelji, Matejaš je učinio ono najnužnije i najbolje što se moglo zamisliti. Obišao je obitelji i roditelje pojedinih branitelja. Saznao sve o njima i sakupio svu moguću dokumentaciju, fotografije i znamenja. Zatim je zajedno s Udrugom za kulturno stvaralaštvo Zaga iz Lobora obišao mjesta pogibije i mjesta spomena poginulih branitelja i sve to na pristupačan i jednostavan način, bez patetike, opisao i predstavio u ovoj knjizi. Najviše je pak mjesta ostavio dokumentima i fotografijama, jer one na najbolji način svjedoče o životu, doprinosu i sudbini te četvorice hrabrih mladića. Hvala Matija. Sa nama je danas i državni tajnik u Ministarstvu obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti, sudionik Domovinskog rata, čovjek koji je čak donosio ključne odluke obrane nekih naših hrvatskih gradova, domaći je sin koji evo i po ovom ružnom vremenu došao da bude s nama, Stjepan Adanić, izvolite.
Poštovane dame i gospodo, poštovana obitelji poginulih hrvatskih branitelja, meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da vas danas ovdje u prelijepom Loborskom kraju mogu pozdraviti u ime Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti gospodina ministra Tomislava Ivića i u svoje osobno ime. Malo mi glas podrhtava jer sam neki način isto hrvatski branitelj kao i svi vi i sjećam se tih dana 90. i 91. godine kada su svi zajedno, kad je bilo pitanje biti ili ne biti, uzeli, kao što se to kaže, stvar u svoje ruke i stvarili smo hrvatsku državu. Svi mi jako dobro znamo da smo bili na različitim mjestima tih 90-ih, 90-ih, 91. pa do konca Domovinskog rata 95. godine i da smo svaki dali svoj doprinos u tom jednom mozaiku za stvaranje hrvatske države. Ja sam tada bio gradonačelnik Varaždina u to vrijeme 90-91. godine, ali sam s ponosom i sa posebnim zanimanjem baš pratio što se događa ovdje u mom Loborskom kraju i što se događa u Hrvatskom Zagorju. I mogu reći da sam jako, jako ponosan kad sam vidio koliko zapravo naših dečki se odazvalo u Domovinskom ratu, koliko ih je branilo našu Hrvatsku državu širom Lijepe naše i koliko su zapravo dali svoj veliki doprinos u obrani naše lijepe, prekrasne Hrvatske države. 4 mlada čovjeka koja su dala život za Hrvatsku državu nije malo. Lobor je jedno malo, prekrasno mjesto u Hrvatskom Zagorju, koji još evo ga opisao i Anton Gustav Matoš, kao što su rekli moji prethodnici, kao jedno od najljepših mjesta u Hrvatskom Zagorju, a ja velim i najljepše mjesto u Republici Hrvatskoj. I zato ova 4 heroja Domovinskog rata su posebni dragulji u našim srcima i mi ćemo uvijek voljeti i uvijek ćemo se njih sjećati, a posebno moramo zahvaliti gospodinu autoru, našem vladiku, koji je imao snage, volje, mogućnosti i domoljublja, na tome mu čestitam, hvala ti vlade da si se primio tako velikog posla, jer ti ljudi zaslužuju biti u jednoj knjizi kao što je ova knjiga, jer tu knjigu ne samo da ćemo mi imati za vijeke vijekova, nego ćemo pokazivati svim ostalima kako recimo jedan hrvatski čovjek, jedno malo mjesto može dati izuzetno veliki doprinos u Domovinskom ratu. Kao što jako dobro svi ovdje znamo, u Hrvatskom Domovinskom ratu poginulo je preko 15.000 ljudi, preko 35.000 ljudi je ranjeno. Rat je bio izuzetno dug, izuzetno krvav. Onda kad je trebalo, oni su uzeli pušku u svoje ruke i branili su Republiku Hrvatsku. U Varaždinskom kraju gdje smo mi isto cijeli korpus zarobili jugoslavenske vojske na čelu sa generalom Trifunovićem, rat je bio isto tako, doduše kratak, ali izuzetno brutalan. Poginulo je 6 ljudi, 36 ljudi je ranjeno, 350 kuća su srušili, 50 automobila su uništili i moja dva su uništili, isto tako, jedan privatni, jedan službeni. Ali na kraju krajeva mi, sinovi i kćeri Hrvatskog Zagorja, možemo biti ponosni jer smo pod vodstvom doktora Franje Tuđmana, koji isto naš Zagorac iz Velikog Trgovišća, napravili Hrvatsku državu u kritičnom vremenu, jer to je bilo vrijeme biti ili ne biti. Da tada nismo napravili Hrvatsku državu, vjerujte mi, ne bi ju napravili nikada. Velike sile sad tada su potpuno bile protiv Republike Hrvatske i mi smo imali velikih, velikih problema u stvaranju Hrvatske države, jer da nismo takve problema imali, onda bi stvorili 25. lipnja 1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio onu poznatu deklaraciju o razdruživanju sa Jugoslavijom, ali je pod utjecajem međunarodnih velikih sila to prolongiralo se još na 3 mjeseca onog poznatog moratorija koji se onda na kraju krajeva izišao 7.10.1991. godine na poznatom bombardiranju Franje Tuđmana kada se na njega izvršen atentat, znači 7.10.1991. godine u Zagrebu. Hvala Bogu, Bog je čuvao našeg prvog hrvatskog predsjednika, oca Hrvatske domovine, doktora Franje Tuđmana, čuvao je sve nas koji smo tada bili onda s njim, a čuvao je kompletan hrvatski narod, znači doktor Franjo Tuđman i dragi Bog, da smo uspjeli stvoriti Hrvatsku državu u nemogućim uvjetima. Zato je ova žrtva, ovih 4 naših logoraca i svih ostalih koji su pali za domovinu,
Hrvatske zapravo jedna žrtva, jedan putokaz svima nama da trebamo cijeniti, voljeti svoju Hrvatsku državu i raditi na dobrobit te Hrvatske države. Ja vam u ovom predblagdanskom raspoloženju čestitam Božić i Novu godinu, sve najbolje vama i vašim obiteljima i Bog vas sve zajedno blagoslovi. Hvala vam. Na autentičnom svjedočanstvu o jednom razdoblju, vrlo teškom razdoblju novije hrvatske povijesti. Kada ćete listati knjigu profesora Vladimira Matejaša, vidjet ćete, osim što vrlo detaljno govori o braniteljima kojima je knjiga posvećena, dakle Josipu Raška, Josipu Mikacu, Danielu Labašu i Tomislavu Krajniku, autor donosi općenite podatke o Domovinskom ratu u razdoblju od 1991. do 1995. godine. Zatim je obradio 1. gardijsku brigadu Tigrovi, 7. gardijsku brigadu Pume, zatim Krapinsko-Zagorsku županiju u Domovinskom ratu i sklopu te teme donio je popis poginulih branitelja s područja naše Krapinsko-Zagorske županije, zatim piše obrambenim pripremama i ratnome putu policijske uprave Krapinsko-Zagorske, o specijalnoj jedinici policije, policijske uprave Krapinsko-Zagorske, Baruni Zlatara i o 103. brigadi Hrvatske vojske. Osim što je obišao, piše i o svim spomen obilježjima na kojima su imena poginulih branitelja iz Zlobora i u tom kontekstu spominje spomenike u Susedgradu, spomenik Tigrovima u Novome Zagrebu, spomen kapelu 7. gardijske brigade u Varaždinu, svetište Sveta Mati Slobode u Zagrebu, spomenik u Paulin dvoru, spomenik u Zlataru, spomenik Glas Hrvatske žrtve, Zid boli u Zagrebu i memorijalni centar kapela Svetoga Jurija u Donjim Rujanima, mjestu koje se nalazi u Bosni i Hercegovini. Slušali ste profesoricu Tomorat koja je spomenula da autor, prikupljajući podatke, uočio i niz netočnosti koje će naravno trebati ispraviti. Nažalost, tih netočnosti ima i na spomen obilježjima. Teška su vremena recesije, pa nema trenutno mogućnosti da se te pogreške isprave, ali treba biti optimistički raspoložen, pa će valjda doći vrijeme da ćemo ta spomen obilježja zamijeniti sa novima na kojima će biti točni podaci. Imati ovakvu knjigu, izašlu u jednom malom mjestu kako je Lobor, u svakom slučaju služe i na ponos mjestu, ne samo knjiga, nego i njezin autor, a vjerujem da naše mišljenje dijeli i načelnik Lobora, gospodin Andrija Smetiško. Dragi prijatelji, eto, prije 11 dana ovdje je bilo predstavljene knjige Hrvatski domovinski rat od admirala Davora Domazeta Loše. Iako govori o sličnoj tematici kao ova knjiga, ona je na neki način apstraktna. Dok je ova naša knjiga, ako je smijem tako nazvati, a naša jer je naši vladik Matejaš, dira u srce, jer govori o konkretnim ljudima, konkretnim događajima, ljudima koje smo mi poznavali. I baš je to dobro da je takva knjiga napisana, da, bez obzira što mi stalno govorimo, nećemo zaboraviti ovo, nećemo zaboraviti ono. Vi svi dobro znate da hrvatski narod vrlo brzo zaboravlja neke stvari. Pa i ovakve heroje kao što smo ih i mi imali. Zato imamo tu izuzetnu priliku i privilegiju da među nama djeluje jedan vladik Matejaš, kojemu je ova druga knjiga, koji je prvu knjigu posvetio Loboru i Loborskom kraju, jednom povijesnom mjestu, međutim u kojem ćete vrlo malo naći literature, odnosno koja je razbacana po razno raznim muzejima za koje nitko ili vrlo malo ljudi zna. On je to uspio objediniti na jedno mjesto, na svoj način. Možda se nekom sviđa, možda se nekom ne sviđa. Ali u svakom slučaju ima jednu veliku vrijednost pare za nas Loborce. Ova druga knjiga, Branitelji iz Lobora, isto je obol u ovom kraju. Svima nama, pogotovo obiteljima tih branitelja koji su poginuli, koji su dragovoljno otišli u rat i dali svoj život
za nešto što hrvatski narod je dugo želio. Mislim da još uvijek nismo svjesni posljedica svih tih događaja koji su se dešavali u to doba. Pa eto, ja u svoje ime, u ime općine Lobor, zahvaljujem obiteljima tih naših branitelja. Zahvaljujem Vladiku Matejašu na ovoj knjigi. Želim vam blagoslovljene božićne blagdane i sretno i uspješno 2011. Hvala. Na ovim lijepim i dobrim željama. Eto, čuli smo nekoliko nas koji smo nastojali približiti vam ovu knjigu. Naravno, kad ćete je čitati, svaki će od vas steći svoj dojam i reći da čujemo na kraju samoga autora, profesora Vladimira Matejaša. Izvolite. Dragi prijatelji i uvaženi uzmanici, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas na predstavljanju svoje druge knjige. Prošle su 3 godine od izdavanja mog prvijenca monografije Lobor i njegove priče, koji je bio na moju radost jako dobro prihvaćen od strane čitatelja, koji su se s monografijom susretali, a najvažnija mi je bila pozitivna reakcija mojih sumještana, mojih dragih Loborki i Loboraca. To mi je bila velika motivacija i vjetar u leđa za drugi projekt zbog kojega smo i danas ovdje. Sretan sam da je uspješno završeno, ili je to možda samo novi početak nečeg novog i drugačijeg. Cilj pisanja i objavljivanja knjige bio je skidanje laganog vela zaborava s uspomena na naše ovdje spomenute sumještane i prijatelje koji su dali svoje živote za domovinu, te im ovim pisanim tragom odati počast i hvalu. Prvotno sam želio napisati kratki novinski članak, nešto čime bismo se zajednički prisjetili na te dane hrvatske i lobarske prošlosti. Mozaik je s vremenom postajao sve veći, sve dok nisam shvatio kako neće stati u taj jedan novinski članak. U tome sam trenutku odlučio napisati knjigu. Tu sam svrhu obišao mnoga mjesta diljem Lijepe naše i izvan nje. Nabrojit ću samo neka od njih: Varaždin, Zagreb, Samobor, Novi Varoš kraj Okučana, Livno u Bosni i Hercegovini, Paulin dvor kraj Osijeka itd. Obišao sam također brojne obitelji, suborce, prijatelje, spomenike s imenima stradalih branitelja, crkve i kapele. Bio sam sretan što sam tijekom stvaranja knjige za svoju ideju uspio također animirati brojne prijatelje. I oni su smatrali svojom moralnom obvezom dati doprinos jednom takvom projektu. Na tome im najsrdačnije zahvaljujem. Moram priznati da je ponekad bilo teških trenutaka. Od nekih sugovornika te su teme pobudile bolna sjećanja. Sjećanja na neugodne prošle dane, sjećanja na neka druga prošla vremena. Bilo je to međutim neophodno kako bih uspio dovršiti ovu knjigu. Ponekad je bilo teško s empatijom ubijati sve te teške spoznaje na teška vremena. Bilo je i suza. Bio sam međutim svjestan toga da su i takve situacije neophodne ako želimo kvalitetno i koliko je gotovo moguće objektivno prikazati život i stradanje naših junaka. Nisam želio u svome dijelu prikazati samo šture i osnovne biografske podatke. Bila mi je namjera uploviti u njihove živote, njihovo djetinjstvo, afinitete koji su ih odveli daleko sve do vihora rata koji nas je sve nažalost povukao k sebi početkom tih nesretnih 90. Kada sam već krenuo u ovaj projekt, smatrao sam potrebitim obuhvatiti šire područje. Tu sam svrhu u knjigu uvrstio imena i prezimena svih poginulih branitelja iz cijele Krapinsko-zagorske županije. Obuhvatio sam osim 1. i 7. gardijske brigade također i brigadu u kojoj su svojedobno bili mobilizirani brojni Zagorci, 103. zagorsku brigadu. Kada govorimo o početcima obrane naše domovine, nisam mogao preskočiti ulogu policije. Na našem je to području bila policijska uprava Krapinsko-zagorska, čije obrambene pripreme i ratni put također opisujem. Želio bih posebno zahvaliti najbližima poginulih branitelja, njihovim obiteljima, na podacima, uspomenama i fotografijama koje su mi ustupili. Prva u nizu bila je gospođa Laura Kurade, sestra poginulog loborskog branitelja Tomislava Krajnika. Nakon toga krenuo sam k gospođi Anđeli Raškaj, majci Josipa Raškaja. Treća destinacija bila je obitelj poginulog Daniela Labaša, njegova majka, gospođa Anka Labaš, te sestra Verica Richterić. I kada sam mislio da sam obuhvatio sva imena loborskih žrtava, pojavilo se ime Josipa Mikaca. Kako bi demistificirao njegov lik i djelo, imao sam sreću razgovarati s njegovom majkom Anom Mikac i bratom Stjepanom.
Također koristim prigodu da zahvalim svojim suradnicima, dragim recenzentima. Nisu nažalost neki ovdje, dakle dragom profesoru, doktoru znanosti Miju Koradeju i također dragom prijatelju, pukovniku Ivanu Magiću, koji su izvršili recenziju moje knjige. Također, još jedna osoba nedostaje, to je gospodin Mario Filipi. Inače, 100%-ni invalid Domovinskog rata, koji je 1991. godine ostao bez jedne ruke i bez jedne noge. On je prije 4 godine izdao jednu knjigu u kojoj baš govori o ratnim stradanjima na području na kojem je bio baš Josip Raška i na kojem je baš on i poginuo. Tako da mi je to bila sreća u nesreći što je on tamo bio i što je dokumentirao fotografijom ono što se dešavalo 1991. godine. Pa mi je bio tako dobro, pa mi je ustupio te fotografije. Neko od njih možete vidjeti i također i u knjizi. Za točnost knjige, ako je riječ o tekstu, dakle, pobrinuli su se moji lektor i korektor gospodin Željko Slunjski i lektorica i korektorica profesorica Ivančica Tomora. Njima najsrdačnije zahvaljujem. Žao mi je što nisu ovdje, dakle, dečki iz Čakovca, kolegica ih je spomenula, dvije lije, tako su si pridjenuli, tako su si nadimak dali, tako ih se zove firma. Inače, dečki se zovu Boris Lisjak i Darko Novinić. Žao mi je što nisu mogli doći, vjerojatno je ovo vrijeme pridonjelo tome. Najsrdačnije zahvaljujem svoje obitelji, koja se od prve promocije proširila za još jednog člana. Ako tako nastavim s promocijama i brinovama, još ćemo se mi i nadružiti. Te naravno prijateljima, kolegama, svim dobrim ljudima koji su mi na bilo koji način pomogli i vjerovali u ovo djelo. Danas je ovdje i dragi prijatelj Matija Novački koji također sudjeluje u ovoj promociji. Njemu moram zahvaliti na kraju dragom kolegi, kumu, prijatelju, profesoru Oliveru Bološeviću koji je cijelu ovu svečanost, odnosno predstavljanje knjige uljepšao glazbenim dijelom. Kako bi knjiga ugledala svjetlo dana, bilo je također potrebno osmisliti financijsku konstrukciju cijelog ovog projekta. Želio bih zato spomenuti sve institucije, poduzeća i osobe koji su prepoznali svoj interes u potpori ovom projektu. Izlazak knjige omogućili su dakle sljedeći sponzori. Ministarstvo obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti s državnim tajnikom Stjepanom Adelićem. Općina Lobor na čelu s načelnikom Andrijom Smetiškom. Župa Sveta Ana Lobor i loborski župnik Ivan Mikic. Poduzeće Aking vlasnika Alojza Kokoleka. Božidar Krajnik. Robna kuća Bant vlasnika Blaža Čehulića. Poduzeće Bezak MTP vlasnika Dragice i Željka Bezaka. Dom za psihički bolesne odrasle osobe Lovrgrad i ravnatelj Dubravko Žerjević. Gospođa Štefica Kovačić Pošta. Poduzeće Tondah iz Bedekovčine. Poduzeće Korade iz Lobora, vlasnika Stjepana Koradea, Josip Rihtarić, općina Mače i načelnik Stjepan Sokolić, općina Zlatar Bistrica i načelnik Žarko Miholić, Tigrovi 4. vojna, 2. satnija Gavran 2 i poduzeće GKB Mont Plancutić, vlasnika Ivice Plancutića. Vjerujem da smo svi zajedno ponosni na ono što smo postigli. Uspjeli smo podići pisani spomenik našim junacima Domovinskog rata, jer naša je obveza da ih nikada ne zaboravimo. Također koristim prigodu da kao poput mojih prethodnika svima vama čestitam dolazeći Božić, želim vam ugodne božićne blagdane i sretnu novu godinu. Hvala. Početkom 20. stoljeća, kad je ovako inkognito posjetio svog pejdaša Franju Horvata Kiša u Loboru, uveo Lobor na velika vrata u hrvatsku književnost, napisavši jedan od najljepših i najboljih putopisa u povijesti hrvatske književnosti oko Lobora. Da isti Matoš, otprilike 10 godina nakon posjeta Loboru, ispjeva je pjesmu Gospa Marija, koju je autor Vladimir Matijaš uvrstio potkraj svoje knjige, pa predlažem da naš Matija pri kraju ove svečanosti pročita Matoševe stihove.
Antun Gustav Matoš, Gospa Marija. Ima jedna mala Gospa Marija, što sve mi draža biva, što je starija. Jer ona me prvog trudno rodila, za ručicu me slabu prva vodila. Prva me na ovom svijetu volila, prva se za me Bogu molila. Kupala me suzom, Bog joj platio, anđeo joj suzom suzu vratio. Dojela me mlijekom svoje ljubavi, učila me ovaj jezik ubavi, kojim ću i onda slatko tepati, kada ću za plotom možda krepati. Samo tebe volim, draga nacio, samo tebi služim, oj Kroacio, što si duša, jezik, majka, a ne znamen. Samo za te živim, samo za te, amen. Скочи!
Ajde, dole. Super jedan! Ja sam zadala za sve. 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 Ja sam z